rasprave. Ma, samo nekoliko rečenica, zaista nema potrebe da dužimo i da moramo se svi zajedno podsjetiti i razmišljati što želimo o pomaku demokracije. Pomak u demokraciji i u radu Sabora će biti onda kad se pojedini oporbeni prijedlog, koji nije obojen niti crveno, niti zeleno, niti crno, niti žuto, nego je obojen željom da našim građanima bude bolje, prihvati. Moram vas podsjetiti na temu roditelja njegovatelja. Sjećate se onih ružnih slika kad su oni odbili prijedlog samo zato što je bio oporbeni. Ja sam čak u jednom trenutku rekla, nek bude vaš. Stavite gore ako vas smeta da je gore neko, nek bude vaš, odite s tim. I preko vikenda su, zahvaljujući velikom vođi gospodinu Plenkoviću, promijenili mišljenje, pa je to bio njegov prijedlog što smo i podržali. Jednako tako vas moram podsjetiti. Sjećate se cijelog onog cirkusa koji je bio, tema je bila femicida, gdje nam je Plenković uvalio i onu odredbu koja je vezana, koju smo zvali takozvana odredba AP, gdje je zapravo svezao ruke oporbi da za nešto za što smo bili ne možemo glasati. Dakle, iskorak pravi će biti kad dođe oporbeni prijedlog, kad kažu odnosno na taj prijedlog malo ga doradi ili bilo što drugo izglasat ćemo ga. A ovi niski udarci, svaki je svoja slika. Dakle, svako je svoja slika, svako kroz način na koji govori i radi pokazuje što je on, što misli o politici i koju poruku šalje građanima. I ja se mogu samo vratiti kratko na ovu temu oko Ukrajine, dosta vremena je Jandroković posvetio upravo tomu govoru. Pa upravo tako, dakle ovo nije bilo ni mjesto ni vrijeme da on posveti toj temi. Dakle, riječ je, ajdemo ponovo podsjetiti, naš predsjednik, bez obzira koji je predsjednika, neko može voljeti, može ne voljeti, premijer s njim može reći ja neću s njim nikad popiti kavu, ali što se to pretvorilo u ovoj zemlji je zapravo krivo. A još više je krivo to da koristi Sabor za podkusuravanje. Sabor se za to ne koristi.